Nakon društvenog poduzeća Aluminij, predsjednik Tuđman je posjetio i Međugorje gdje ga je dočekalo oko 30.000 ljudi. I tamo je naravno bila naša ekipa. Vaš dolazak u Mostar i Međugorje je poruka i onima koji još nisu naučili, koji nisu pročitali lekcije iz povijesti kako se štuje, voli i dočekuje poglavar države i poglavar svih Hrvata. Ovo je primjer kako se to radi. Draga hrvatske mladeži, dragi Hercegovci i dragi Hrvati iz svih hrvatskih krajeva, vidim ovdje, iz Vrvara, iz Posavine, iz svih hrvatskih područja, hvala vam u ime delegacije Hrvatske na ovom srdačnom dočeku. Hvala vam za sve ono što ste učinili u Domovinskom ratu. Bio sam već u Hercegovini i znam i rekao sam više puta i onima u svijetu koji ne shvaćaju naše prilike da je Hercegovina jedan od stubova hrvatstva u cjelini. Ovdje mogu sa zadovoljstvom istaknuti da sam na putu stvaranja Hrvatske demokratske zajednice s kojom smo okupili većinu hrvatskog naroda u borbi za stvaranje slobodne i nezavisne demokratske Hrvatske, da sam na tom putu sreo čovjeka iz vaših redova, Gojka Šuška, u dalekoj Kanadi, suradnika, i onda kad još u domovini Hrvatskoj nisam smio jer vi komunisti nisu dozvoljavali da nastupim javno svijetom. Gojko Šušak i mnogi ljudi iz Hercegovine bili su s nama u obrani Hrvatske, u obrani Vukovara i Dubrovnika, a zatim u obrani Mostara i Hercegovine zajedno sa Hrvatskom od jugokomunističke i srpsko-crnogorske agresije koji su nam htjeli porobiti čitavu Hrvatsku, ako ne čitavu Hrvatsku, a onda Mostar i sve istočno od Neretve. Draga hrvatska braćo i sestre, draga hrvatska mladeži, vi koji se sjećate Drugog svjetskog rata, a i vi koji niste imali prilike da čujete pravi glas o tome šta je to bilo u Drugom svjetskom ratu, kakve je goleme žrtve razdvojen, podvojen hrvatski narod na obje strane u tom ratu doživio. A da bi doživio na kraju Bleiburg, Jasenovac i sve one strahote i križne puteve i sve ono što ste vi ovdje u Međugorju, u Širokom Brijegu, u Mostaru, u Hercegovini, u svim krajevima, tamo i u Bosanskoj Posavini, da bi se ipak to hrvatsko održalo usprkos golemih žrtava koje smo podnijeli u Drugom svjetskom ratu, a evo, u Domovinskom ratu te su žrtve bilo i 20 puta manje, a rezultati su vječni. Stvorili smo Hrvatsku državu, obnovili smo i pristilili onaj svijet, i one Evropi, i one u Americi, u svijetu, koji su plakali za Jugoslavijom, koji su htjeli pod svaku cijenu sačuvati tu protuhrvatsku Jugoslaviju. Morali su nas priznati kao pobjednike, morali su nas priznati kao slobodnu, nezavisnu, demokratsku hrvatsku državu. Pobjedivši u tom ratu u kojoj su nam preporučali da ne možemo pobijediti, u kojoj su nam čak posle bljeska iz svijeta ne samo preporučali, nego i dobronamjerno savjetovali, ne možete ići,
u Oluju, ne možete ići na osvajanje Knina, gdje ćete izazvati Jugoslaviju i nekakve svjetske kataklizme i ne možete vi Hrvati poraziti tu srpsku silu. Dokazali smo da smo i vojnički i u svakom pogledu jači, da smo pobjedili, da smo stvorili svoju slobodu, svoju bogatstvo. A današnji dan, ovaj lijep sunčani proletni dan, ima posebnu važnost i posebno značenje. Otvorili smo jednu od tvornica aluminijskog kombinata u Mostaru. Time smo dali znati da su hrvatski ljudi ne samo dobri borci za svoju slobodu, za svoju nezavisnost, nego i da znaju raditi, da će pregnuti da svoju domovinu Hrvatsku pretvore u zemlju blagostanja. Time smo čitavom svijetu dokazali da znamo i proizvoditi i najsavršenije i najskupocjenije metale, a isto tako i ovdje vi ste i u Međugorju inače dokazali da znate njegovati i hrvatsku kulturu i da znate biti na razini svjetske kulture. I zbog toga više ne možemo i ne trebamo strahovati za budućnost hrvatstva. Više nema straha za slobodnu i nezavisnu, suverenu demokratsku hrvatsku državu, za opstojnost hrvatstva. Uzeli smo svoju sudbinu u svoje ruke, nasuprot svima onima koji nisu htjeli slobodnu Hrvatsku. Dokazali smo da znamo upravljati svojom sudbinom. Dokazat ćemo da i u mirnodopskim uvjetima mi koji smo stvorili Hrvatsku državu znamo rješavati i sva socijalna, gospodarska i kulturna pitanja koje stoje pred našim ljudima, pred hrvatskim narodom u cjelini. A vi, ne samo vi koji imate iskustva iz Drugog svjetskog rata, iz Domovinskog rata, nego i ova hrvatska mladež koja se veselimo ovdje u tako velikom broju, ta mora biti sigurna da smo im osigurali budućnost i kakva će Hrvatska biti u budućnosti. Ovisit će o našim rukama, o našim glavama, o našem mozgu, o našoj odlučnosti da i dalje biramo one ljude koji su znali stvoriti Hrvatsku i koji su jamstvo da će budućnost hrvatskog naroda biti sigurna. Hvala. Snagama vlastnog naroda i samo uz Božju pomoć. Sa zadovoljstvom mogu reći da je Sveti Otac, kad je bio u Hrvatskoj, dao punu potporu našoj policiji. Preporučujem vam da ga i vi dočekate ovdje kad će doći idući mjesec u Sarajevo. To će također biti počet hrvatskom katoličkom narodu. Dragi moji, da bismo se održali u povijesti, da bismo pobjedili u ovom ratu, ne samo protivnika koje smo imali na bojištima, nego i na onim na diplomatskim bojištima u Evropi i u svijetu. Trebalo nam je hrvatske odlučnosti, hrabrosti, viteštva, ali trebalo nam je i mudrosti i pameti, razboritosti. Takvi moramo biti i u budućnosti, jer svijet je takav kakav jeste, a ne onakav kakav bismo mi htjeli. Ali, kao što rekao, sudbina je u našim rukama, zato nam treba i nadalje hrvatskog viteštva, odlučnosti, hrabrosti, ali mogu. Neka nam živi hrvatski narod i vječna Hrvatska.
Predsjednik Tuđman sa izaslanstvom Republike Hrvatske predvođenim premijerom Zlatkom Matešom posjetio je župni dvor u Međugorju gdje je razgovarao s biskupom Mostarsko-duvanjskim i trajnim upraviteljem Trebinsko-Mrkanskim doktorom Ratkom Perićem, provincijalom Hercegovačke provincije doktorom Fratomislavom Pervanom te međugorskim župnikom Fraivanom Landekom. Nakon razgovora predsjednik Tuđman uz pratnju najbližih suradnika uputio se u međugorski hotel Pax gdje je razgovarao sa dužnosnicima hrvatskog naroda, županije i Federacije BiH. Točno u 15 sati i 55 minuta helikopter s predsjednikom Tuđmanom uzletio je s međugorskog heliodroma. Za Hrvatsku televiziju Mostar iz Međugorja snimatelj Zoran Drmać i novinarka Angelina Marinović. A prije ostalih informacija evo i glasa naroda. Pogledajte dakle kako su brojni Hrvati koji su došli iz cijele naše republike u Međugorju doživjeli dolazak predsjednika Tuđmana. Toga da vidim. Ja sam njegov, ovo. Zovem se Dragan, došao sam iz Kiseljaka, ponosan sam što sam tu. Mi smo od Sutjeske, ali prognanici u kampu živimo u Čapljini. I došli ste da pozdravite predsjednika. Da ga vidimo, eto. A šta predstavlja? Predstavlja cijelu Herceg Bosnu na veliki događaj. Drago nam je što je došao tu i mnogo nas radi da mnogo proživi i veseli smo što je bio s nama. Neka Bog pomogne. Suze su išle vrlo lijepo kad sam ga vidio. Zahvaljujemo se što je došao i ugodno se osjećam. Hvala. Ponosan sam. Odakle dolaziš? Iz Konjica. Nešto posebno. I svi smo zadovoljni rad kad smo se našli pred njim. Pa ovo je veličanstven događaj za ovo mjesto i ovaj narod ovdje. A vidjet ćemo u buduće kako će biti. I rekao, isto se nadamo da će doći i u Bugojno, i u Travnik, i u Vareš, i u Kraljevu, Sutjesku i još mnogo tih mjesta, razumijem. To je sve naše. Hvala. Sveti Ante Cin, naše kulturno-umjetničko društvo, došli da dočekamo našeg predsjednika, našeg dragog Franju. I kako se osjećate? Ma šta kako? Predivno, predivno, prezadovoljno. Kažete kako se osjećate danas? Divno. Rodila se još jednom, našega predsjednika, pa to sam doživjela pa do sutra umre. Drago mi je i tako. I hvala Bogu, kad ga imamo, hvala Bogu. I gotovo. Da nam nije njega, ne bi bilo nas. Sigurno. Ovo svakom treba jasno kazati. A neka neko prodire pljuvak u kome nije drago. Da ću mu ja. Nam je fino i bit će nam ako Bog da. I živili. I živio. Puni radosti. Najsretniji dan u životu danas što sam mogla doživjeti. Nemam šta da kažem. Šta nema šta, prezadovoljni smo, prezadovoljni smo. Ko ne mere da gleda neka crkne. Samo ja mogu. Prezadovoljni ništa više. Kad smo dočekali pa smo ga uživo vidjeli. I Bog mu dao zdravlje, da njeg nije ne bi bilo ni nas. Fantastično. Iz Tuzle smo došli u Malidi. Drago nam je što smo došli tako. Vidjeli smo predsjednika. Najmilije doživjela šta nisam sanjala da će doživjeti. Odakle dolazite? Iz Kupresa. Iz Kupresa došla nas je dosta. Današnji dan je za sve nas veliki dan u istinu. Radost svih Hrvata, cijele Herceg Bosne i Bosne i Hercegovine, pa i Hrvatske i šire, sigurno. Odakle ste došli? Iz Kiseljaka. Yes,